Oko 1500 mladih vatrogasaca ovog će ljeta posjetiti kamp vatrogasne mladeži u Fažani kraj Pule. I to onih najboljih. Dolaze iz cijele zemlje, ali dok mladih vatrogasaca u nekim krajevima Hrvatske ima na pretek, zanimljivo je da ih je malo upravo u krajevima gdje su požari česti. Ivan Dobran. Uzmi toj namjesti, za spojnicu drži. Prvo iz te ruke spusti ovdje što bliže. Ovu naprednu vježbu sada već savladavaju i mladi vatrogasci. Ovdje željno upijaju znanje jer mnogi od njih već su izabrali svoj put. Imala sam 6 godina i nekako zanimalo me taj rad vatrogasca zato što u mojoj obitelji su većinom svi vatrogasci i zanimalo me kako je to i jednog dana želim postati vatrogasac, želim pomagati ljudima u nevoljama. Između igre i rada budući vatrogasci usvajaju i vrijednosti ovog plemenitog poziva. Pa oni spašavaju ljudske živote i imovinu i čine dobra djela. Ako se želi postati vatrogasac, onda treba biti hrabar još u sve to, znači ne treba se toga bojati, to su jednostavno izazovi. Od 25.000 mladih vatrogasaca u Hrvatskoj u kamp može tek njih 1500, izabranih u svojim županijama na temelju uspjeha na natjecanjima. Zanimljivo, najmanje interesa za ovim pozivom je u Dalmaciji, gdje ima najviše požara. Tamo je broj vatrogasaca po stanovniku 10 puta manji nego primjerice u Međimurju, gdje gotovo svaka kuća u selu daje barem jednog vatrogasca. Nakon ovakvih kampova i ovakvih druženja u kampu do 80% djece ostane u vatrogascima ili završe vatrogasne škole ili upišu vatrogasne škole, razne tečajeve, ostaju u dobrovoljstvu i profesionalizmu. A upravo su ovakvi kampovi najbolja odskočna daska za stasanje nove generacije vatrogasaca.